Dobar večer. Pratite Dnevnik na hrvatskom jeziku Radio-televizije Vojvodine. Ja sam Gordana Jerković. Na početku pogledajte najvažnije vijesti ukratko. U Skupštini Srbije danas nova sjednica po 73 točke dnevnog reda, rasprava i o pretplati za javni servis. Izaslanstvo povjerenstva HMV-a za odnose s crkvom posjetilo sjedište Subotičke biskupije. Književna večer u povodu 75. obljetnice smrti hrvatskog književnika Ise Velikanovića održana u Šidu. Prvi dan zime u sumaglicu i ređu pojavu sunčanih intervala. Pred zastupnicima u Skupštini Srbije danas je predstavljen dnevni red sa 73 točke, a među njima je i pristojba za javni servis. Prijedlog zakona o privremenom uređivanju načina isplate pristojbe za javni medijski servis predviđa da pristojba za RTS i RTV iznosi 150 dinara i da se naplaćuje kroz račun za struju. Dok zastupnici raspravljaju o novom prijedlogu koji između ostalog predviđa i da sredstva uplaćena na teritoriju Vojvodine 70% se uplaćuju za RTV, a 30% za RTS, Nezavisno udruženje novinara Srbije upozorava da je prijedlog o uređivanju načina naplate pristojbe koji je vlada Srbije usvojila u suprotnosti s važećim zakonom o javnim medijskim servisima. Pored toga, na dnevnom redu današnje sjednice nalaze se liste kandidata za izbor tužitelja za organizirani kriminal i tužitelja za ratne zločine, kao i izmjene i dopune zakona o poljoprivrednom zemljištu. Izvjestitelj Evropskog parlamenta za Srbiju David McAllister izjavio je sinoć u Beogradu da je nakon otvaranja prva dva pregovaračka poglavlja Srbija na putu ka Evropskoj uniji koji je dug, ali na kome u Brislu ima puno prijatelja. Na sastanku u Privrednoj komori Srbije McAllister je također rekao da je izradio nacrt rezolucije o Srbiji o kojoj će uslijediti rasprava u Evropskom parlamentu, a u kojoj se pozdravlja predanost Srbije procesu eurointegracija te se poziva na nastavak sistemske i socijalno-ekonomskih reformi. Međunarodni kazneni sud za bivšu Jugoslaviju prestaće s radom 2017. godine, nakon što bude izrečena posljednja presuda za ratne zločine, rekao je predsjednik suda Teodor Meron. Prema najavama, sve presude haškim optuženicima se očekuju tijekom iduće godine, međutim nije navedeno kada će biti donesena presuda o slučaju Vojislava Šešelja, pošto je suđenje prekinuto nakon što je jedan od sudaca izuzet zbog navodne pristrasnosti. Nakon što je Tomislav Karamarko odbio potpisati sporazum o tripartitnoj vladi iz koalicije Hrvatska raste, počele su stizati poruke da je dogovor o vladi postignut između Mosta i SDP-a, koji će predsjednik biti Božo Petrov. Ipak Most je odlučio dati još jednu šansu HDZ-u, te su im dali rok da do 17 sati odluče da li će se vratiti za pregovarački stol o tripartitnoj vladi, kada je zakazan i sastanak Mosta i koalicije Hrvatska raste. Predsjedništvo HDZ-a 2 sata raspravljalo je o pozivu Mosta da se vrate u pregovore oko formiranja tripartitne vlade. No, iako je sjednica završena, odluka još nije poznata. Izaslanstvo povjerenstva Hrvatskog nacionalnog vijeća za odnose sa crkvom posjetilo je sjedište Subotičke biskupije i razgovaralo sa biskupom Ivanom Penzešem. Oni su mu zahvalili na dosadašnjoj suradnji i skrbi crkve za katoličke vjernike Hrvate. Prvi službeni posjet povjerenstva Hrvatskog nacionalnog vijeća za odnose s crkvom Subotičkoj biskupiji predvodio je predsjednik toga tijela Petar Pifat. On je u ime vodstva hrvatske manjine pozvao biskupa Ivana Penzeša na unapređivanje suradnje između HMV-a i crkve, na, kako je rekao, dobrobit cijele manjinske zajednice. Dakle, nemamo do sada neku povijest, iskustvo veliko djelovanja, ali cijeneći sve ono što je biskupija Subotička i opće crkva ovdje u Vojvodini učinila za Hrvate do trenutka dok nije osnovano Hrvatsko nacionalno vijeće koje će se kao krovna institucija baviti pitanjima Hrvata ovdje u Vojvodini, rješavati njihove probleme i boriti se za njihove interese i dostojanstvo ovdje u Republici Srbiji.
Došli vas pozdraviti, zahvaliti na svemu onome što činite za svu pastvu, a među njima i za Hrvate vjernike, o kojemu i mi malo ovako naglašenije trebamo brinuti, budući da smo dio te hrvatske institucije. Subotička biskupija je crkveni teritorij katoličke crkve koji ima najviše vjernika u Srbiji. Značajan dio tih vjernika je hrvatske pripadnosti. Biskup je u tome kontekstu zahvalio na posjetu izaslanstvu HMV-a i ukazao na dobru suradnju koju ima s katoličkom crkvom u Hrvatskoj. Nastojimo da što više koristimo našim vjernicima Hrvatima ovdje prvenstveno, jer ovo je meni 27. godina kako sam subotički biskup i mogu reći da konferencija Hrvatske biskupske konferencije svake godine od početka mene poziva na proljetno i jesenje zasjedanje. U izaslanstvu povjerenstva Hrvatskog nacionalnog vijeća bili su i Lazar Cvin i Ivan Stipić-Braco. O Isidoru Isi Velikanoviću, prevodiocu, komediografu, satiričaru i piscu, danas se malo zna. Rečeno je na književnoj večeri održanoj na 75. obljetnici od njegove smrti. O ovom velikanu hrvatske književnosti govorili su predstavnici Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata, Hrvatskog kulturnog društva ŠID te književnica Vera Zoko iz Hrvatske. Večer posvećena piscu Isidoru Isi Velikanoviću organizirana je u okviru obilježavanja godine hrvatskih velikana u Vojvodini. Projekt provodi Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata, gdje ističu kako im je želja da svi oni koji su ostavili traga u kulturi i povijesti trebaju biti dio i sadašnjice. Ova godina je također u znaku Ise Velikanovića, koji je prije 75 godina preminuo, međutim njegovi tragovi, ono što je činio, ostali su zaista duboko i u ovom prostoru gdje je on rođen. Željela bih također podsjetiti da je ove godine Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata utemeljio i nagradu koja nosi ime Iso Velikanović za najbolju knjigu proze u posljednjih 3 godine. Dobitnik ove nagrade ove godine je Neveno Šumović. Književna večer posvećena Isidoru Velikanoviću održala se po drugi put u Šidu, zahvaljujući literarnom odjelu HKD-a Šid. Oni ističu da se danas vrlo malo zna o njegovom radu i djelovanju. Sem stručne javnosti, malo je ljudi upoznato sa njegovim likom i delom, pogotovo njegovim književnim, odnosno prevodilačkim radom. Značaj je u tome što je to prevođenje bukvalno doveo do nivoa umetnosti po ocenama eminentnih književnih stručnjaka. Njegovim imenom je 2005. Matica Hrvatska ustanovila i književnu nagradu, što je veoma značajno i što je jedno veliko priznanje za njega, a on je evo vezan za Šid svojim rođenjem. Znači, rodio se u Šidu 1869. godine, vezan je za Šid i vezan je još više za Srem, živeo u Sremskoj Mitrovici, bavio se i izdavaštvom. O Isi govorila i književnica Božica Zoko iz Gradišta kraj Županje. Kaže da je još od studentskih dana upoznata sa njegovim radom, a ono što joj se dopada kod njegovih dijela su duhovitost i lakoća sa kojom je pisao. Književna nagrada za prevodilaštvo nosi njegovo ime, ali on nije prisutan ni u udžbenicima, ni u književnim razgovorima, a rekla sam vam, zadnje je objavljeno 1994. njegovo djelo Srijemske priče i to u jednom uskom krugu, reprint jedan. Znači, ljudi ne znaju za njega. A zašto nam je potreban? Potreban nam je zbog svojeg čovjekoljublja. On je prije svega cijenio čovjeka, bio je Hrvat, ali nikad nije time htio uvrijediti nikoga. Volio je svoj srijemski kraj i sve ljude u njemu i uvijek je to isticao. Isidor Velikanović najviše je pisao o rodnom Srijemu, a veliki dio njegovih romana nije nikada objavljen. Zima nam kalendarski stiže sutra, ali prema najavama prognostičara i dalje bez snijega. U Vojvodini sutra ujutru magla ili sumaglica sa niskim oblacima koji se razilaze postupno. Sredinom dana i popodne sa sunčanim razdobljima, a navečer ponovno magla. Vjetar slab zapadni i jugozapadni. Tlak iznad normale.
Minimalne temperature od 0 do 3, a maksimalne od 6 do 10 stupnjeva Celzija. U srijedu ujutru ponegdje magla, a tijekom dana sunčano uz toplije vrijeme. Toliko u Dnevniku na hrvatskom jeziku. Vidimo se sutra u isto vrijeme. Hvala na pozornosti i ugodan ostatak dana.